U prethodnom primjeru sam pokazao kako za nosač na slici možemo primjenom principa virtualnog rada odrediti vertikalnu reakciju oslonca A. Sada ćemo vidjeti kako isto tako primjenom principa virtualnog rada možemo odrediti moment savijanja u proizvoljnom presjeku ovog nosača. Ako uzmemo na primjer presjek NN koji se nalazi na polovini ovog raspona, da bismo odredili moment savijanja u tom presjeku, potrebno je da uklonimo onu vezu koja taj uticaj koji tražimo prenosi. U našem slučaju, pošto tražimo moment savijanja, znači uklanjamo kruti ugao u presjeku NN i na mjestu tog presjeka postavljamo zglob. Samim tim, uklanjanjem ove veze od kinematički prosto stabilnog sistema smo dobili kinematički labilan sistem, to jest mehanizam s jednim stepenom slobode pomjeranja. Pa da bi taj mehanizam bio u stanju ravnoteže pod utjecajem ovih spoljašnjih sila koje su djelovale i na naš nosač, moramo dodati još par momenata s lijeve i desne strane zgloba koji neće dozvoliti da dođe do obrtanja oko ovog zgloba. Sada kada smo usvojili naš mehanizam, potrebno je da odredimo njegov plan polova i međupolova da bismo znali u kakvim odnosima se nalaze pomjeranje i obrtanja ploči iz kojih je taj mehanizam sastavljen. Znači prvo, ovdje su već označeni polovi i međupolovi tih ploča, pa ću samo ukratko proći redoslijed kojim su oni određeni, pa smo znači prvi korak je da odredimo ploče, da usvojimo, znači označimo ploče. Pa ovdje imamo ploču 1, ovdje je ploča 2, ovdje je ploča 3 i 4 i ovdje je ploča 5. Pa odmah sa slike znamo da se pol ploče 3 i 4, polovi ploča 3 i 4 moraju nalaziti u osloncu B. Dalje, na osnovu stava da se dva pola i međupol nalaze na istom pravcu i na osnovu stava da se pol ploče mora nalaziti na pravcu upravnom na dozvoljeno pomjeranje neke tačke, nalazimo da se pol ploče 5 mora nalaziti na pravcu određenom polom ploče 4 i međupolom O4, 5, kao i na vertikalnom pravcu koji prolazi kroz horizontalno pomjerljiv oslonac C, pa samim tim dobijamo da se pol ploče nalazi u ovoj tački gdje se ta dva pravca sjeku, pa iz geometrije određujemo i udaljenost tog pola od oslonca C. Dalje, kada smo odredili pol ploče 5, na isti način određujemo i pol ploče 2. Imamo dva pravca koja nam definišu položaj tog pola. Prvi pravac je definisan polom ploče 3 i međupolom O2, 3, a drugi pravac je definisan polom ploče 5 i međupolom O2, 5. Pa dobijamo samim tim da se pol ploče 2 nalazi u tački gdje se ta dva pravca sjeku. Samim tim, nakon što smo odredili položaj pola ploče 2, na isti način određujemo konačno i pol ploče 1. On se mora nalaziti na pravcu definisanom polom ploče 2 i međupolom O1, 2, kao i na pravcu definisanom vertikalnim pravcem kroz oslonac A, znači pravac upravan na dozvoljeno pomjeranje oslonca A. I isto tako iz geometrije određujemo da se pol ploče 2 nalazi na 4 trećine ovog ovdje raspona, horizontalnog, i nalazimo i ovu ovdje udaljenost da je 12 trinestina. Nakon što smo odredili plan polova i međupolova, možemo zadati neko proizvoljno generalisano pomjeranje. U prošlom primjeru smo kao generalisano pomjeranje usvojili obrtanje ploče, ove ovdje ploče. Sada možemo čisto da pokažemo kako je to proizvoljno, da usvojimo primjer radi da za naše generalisano pomjeranje je horizontalno pomjeranje ovog ovdje oslonca. Pa ako znači zadam da je horizontalno pomjeranje tog oslonca 1, slijedi da nam je obrtanje ploče broj 5 u smjeru kazaljke na satu, a vrijednost tog obrtanja će biti delta phi 5 jednako 1 podijeljeno s krakom tog pomjeranja u odnosu na pol ploče 5, a to je 4, pa je znači obrtanje delta phi 5 jedna četvrtina. Isto tako analogno određujemo i obrtanja ploča 3 i ploče 4, znači i ona je isto u smjeru suprotno, ona je znači u smjeru suprotno kazaljke na satu, a vrijednost tog obrtanja će biti znači 1 podijeljeno sa 4, to jest jedna četvrtina, pa je znači delta phi 4 jednako također jedna četvrtina. Pa onda obrtanje ploče 2, znamo isto tako da je pomjeranje ove tačke, to jest pomjeranje svih tačaka na ovom pravcu koji imaju jednak krak od 4
metra u odnosu na pol ploče 5, znači horizontalna komponenta svih pomjeranja svih ovih tačaka mora biti jednaka 1. Samim tim znamo da je horizontalno pomjeranje ovog ovdje međupola 1, pa na osnovu toga dobijamo da je obrtanje tačke ploče 2 u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, a vrijednost tog obrtanja delta phi 2 je u stvari 1 podijeljeno sa ovim ovdje odgovarajućim krakom, koji je 4/3, pa dobijamo da je delta phi 2 u stvari 3/4. Nakon što smo odredili obrtanje ploče 2, isto tako znamo i da je horizontalno pomjeranje ove ovdje tačke, to jest međupola ovo 1, 2, također 1, pa je obrtanje ploče 1 u smjeru kazaljke na satu, a vrijednost tog obrtanja će biti 1 kroz odgovarajući krak, to jest 12/13, pa dobijamo da je delta phi 1 jednako u stvari 13/12. Nakon što smo odredili obrtanja svih ploča, možemo pristupiti ispisivanju jednačine za sumu virtualnog rada. Pa znači posmatramo one sile koje vrše neki rad na pomjeranju tog mehanizma. Pa znači posmatramo prvo koncentriranu silu od 60 kN. Ona će vršiti rad na vertikalnom pomjeranju ove ovdje tačke. I to vertikalno pomjeranje dobijamo kada pomnožimo obrtanje ploče 5 sa odgovarajućim krakom. I taj rad će biti negativan jer je pomjeranje te tačke nagore, a sila djeluje nadole. Pa pišemo minus 60 puta 1/4 puta 2. Pa onda posmatramo silu od 55 kN. Ona će također vršiti negativan rad jer je pomjeranje ove tačke isto tako nagore. Pa pišemo minus 55 puta vrijednost tog pomjeranja će biti, znači kada dobijamo kada pomnožimo obrtanje tačke 5 sa odgovarajućim krakom, a taj krak je 8 metara, pa dobijamo znači 1/4 puta 8. Dalje posmatramo silu od 30 kN, koja će ovdje vršiti također negativan rad, jer je pomjeranje ove tačke u ulijevo, znači horizontalna komponenta pomjeranja ove tačke u ulijevo, uslijed obrtanja koje je u smjeru kazaljke na satu, pa je znači sila od 30 kN vrši negativan rad na tom pomjeranju, a to pomjeranje dobijamo kada obrtanje ploče 1, to je 13/12, pomnožimo s odgovarajućim krakom, koji je, znači ovdje imamo 2/3 ovog ovdje raspona, pošto je ovaj raspon 4, 2/3 od 4 je 8/3, i na to dodajemo još ovaj ovdje dio, to je ovo ovdje odstojanje koje je 12/13. Ne smijemo zaboraviti rad koji vrši moment M na obrtanju ploča 1 i 2, pa pišemo znači na ploči broj 1, na ploči 1 moment M će vršiti negativan rad jer je obrtanje te ploče u smjeru kazaljke na satu, a moment koji djeluje na ploči broj na ploči 1 je u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, pa vrši rad na obrtanju te ploče M puta znači 13/12. I onda isto tako imamo moment M koji djeluje na ploči 2, također će vršiti negativan rad jer on djeluje u smjeru kazaljke na satu, a obrtanje ploče 2 je u suprotnom smjeru od kazaljke na sat, pa pišemo minus M puta obrtanje ploče 2 je 3/4. To sve mora biti jednako nuli. To sada kada sredimo, iz toga možemo, znači ovdje M možemo izvući ispred zagrade, pa dobijamo minus 60 puta 1/2, znači to je 30, minus 55 puta 8 je 440, kroz 4 je 110, minus, ovo ćemo ostati ovako kako jeste, 30 puta 13/12 puta 8/3 plus 12/13. Ovdje sada izvlačimo minus m ispred zagrade, pa u zagradi dobijamo 13/12 plus 3/4 i to sve mora biti jednako nuli. Sada možemo izvući izraziti čemu je jednako m, pa dobijamo da je m jednako, pa malo urednije, m je jednako, znači m smo prebacili na drugu stranu pa je postalo pozitivno, ovo ovdje je ostalo sve na toj strani pa se znak ne mijenja. Pa pišemo minus 30 minus 110 minus 30 puta
13 donestina puta 8 trećina plus 12 trinestina i to sve kroz ovo ovdje što stoji u zem, to je znači 13 dvanestina plus 3 četvrtine. Pa dobijamo da je m jednako, znači otvaram zagradu, minus 30 minus 110 minus 30 puta 13 dvanestina puta, otvorena zagrada, 8 trećina plus 12 trinestina, zatvorena zagrada 2 puta, pa to sve kroz, otvorena zagrada, 13 kroz 12 plus 3 četvrtine, zatvorena zagrada, to je jednako minus 140, minus 140 kilonewton metara. Činjenica da smo dobili negativnu vrijednost momenta nam govori da smo u stvari pogrešno pretpostavili smjer njegovog djelovanja na ovoj ovdje ploči, to jest na pločama 1 i 2, pa je znači moment M u stvari suprotno usmjeren od pretpostavljenog smjera, pa da bismo odredili koja strana nosača je u stvari zategnuta, dovoljno je da samo izvadimo jednu od ploča, da izdvojimo iz sistema i da nanesemo moment u onom smjeru pozitivnom kako smo dobili. Pa dobijamo, znači ako izdvojimo ploču broj 1 recimo, dobijemo ovako nešto, ovdje imamo taj sklop, ovdje je ovaj pokretan oslonac. Na tom, znači lijevo od tog zgloba, moment, mi smo pretpostavili da moment obrće u smjeru suprotnom od kazaljke na satu, dobili smo negativnu vrijednost, znači da je pozitivan smjer momenta M u stvari u smjeru kazaljke na satu i da je njegova vrijednost 140 kN. Iz ovoga vidimo da je u stvari zategnuta gornja strana nosača, a da bismo se uvjerili u to, možemo iskoristiti i rezultat koji smo dobili iz prethodnog primjera. Naime, dobili smo da je vertikalna reakcija ovog ovdje oslonca bila 40 kN nadole. Pa znači, na osnovu toga dobijamo, ne, u stvari bila je, da, 40 kN nadole, pa dobijamo, znači, pa na osnovu toga možemo izračunati koliki je presjek, koliki je moment sabijanja u presjeku N sa lijeve strane i koja strana je zategnuta. Znači, pretpostavit ćemo da je zategnuta gornja strana, pa je, znači, moment MN jednak, znači, tu će izazvati moment sabijanja reakcija oslonca A i ova koncentracijska sila od 30 kN, koju smo dobili kada smo zamijenili ovo ovdje raspoređeno trougano opterećenje. Pa dobijamo, znači, 40 puta krak, sila od 40 je 3 i sada ova ovdje sila zateže isto tako gornju stranu plus 30 puta krak te sile je 2 trećine od 4, to je u stvar 8 trećina, pa dobijamo da je to, znači 40 puta 3 je 120 plus, otvorena zagrada, 30 puta 8 trećina, zatvorena zagrada, i dobijamo 200. A to nije dobro. Ne, ne, pogriješio sam. Nije reakcija bila 40, nego 20 kN. Znači ovdje imamo 20 kN. To je greška. Ovdje imamo, znači, 20 puta 3. Pa onda dobijamo kako i treba, znači, provjerimo, 20 puta 3 je 60, plus, otvorena zagrada, 30 puta 8 trećina, zatvorena zagrada, 140. I to zategnuta gornja strana, znači da se rezultati poklapaju. I to je to. U narednom primjeru ćemo onda vidjeti kako tražimo uticaj transverzalne, to jest vrijednost transverzalne i normalne sile u presjeku N.